Pozdrav youtuberi, kako ste mi? Samo da vas za sekund zamolim da se pretplatite na moj kanal, da me zapratite, subscribe, share, like. Ne znam kako me čujete, pošto je glazba jaka, koncert, ali uživajte u videu, koncertu u gradu Osijeku, u Hrvatskoj. Budite mi pozdravljeni. Lijep pozdrav ekipa. Kraljevstvo plavog labuda. Pješati brži, stopala, gore me crni ratnici. Ništa mi više ne treba, ni vješala, ni zlatnici. Ja imam bijeli kadilak i jedan velik silan dan. U njemu vrata zabraja. Ja imam bijeli kadilak i jedan velik silan dan. Kraljevstvo plavog labuda, te rijeke dobre miluju, a tvoje usne miluju. Baby, kroz vrat zapada, rijeke dobre miluju, a tvoje ruke miluju. Ušli u carstvo labuda.